Pozdrav svima, moje ime je Marija Vlahović, a vi ste na kanalu Školska misao i danas razgovaramo, odnosno danas se motiviramo za 2020. godinu. U redu, ovo je video kojeg apsolutno nisam imala u planu snimiti baš danas. Znala sam da treba izaći prije kraja godine, međutim nikada motivacijske videe ne snimam osim ako mi ne dođe snažna potreba da ih snimim, zato što motivacijske videe nikad ne planiram, nikada ne... Imam možda nekakvu okvirnu temu o kojoj želim razgovarati, ali nikada ne planiram ono što ću reći jer želim da mi sve dođe onako u trenutku kako treba doći i da kažem ono što mi zaista leži na srcu. I evo ga, upravo sam došla iz šetnje sa svojim psom, slušala motivacijski video i na neki način dobila inspiraciju da i vama snimim jedan sličan. Razlika između ovih videa koje ja slušam, motivacijskih videa i mojih videa ovdje na kanalu je to što ja obožavam slušati motivacijske videe gdje me zaista prodrmaju, gdje mi otvore neke nove vidike, gdje viču na mene, gdje mi kažu da u ključnim trenucima ne odustajem i to je na neki način poruka koju današnjim videom želim prenijeti i vama. Cijeli moj kanal baziran je na jednom miroljubivom konceptu, na konceptu davanja savjeta, nekakvih mudrosti, nekakvog znanja, nekakvih prilika, nekakvih odabira informacija koje želim da znate, međutim ponekada nam treba netko da nam kaže ne odustaj i zbog čega dozvoljavaš da ne živiš život u svojoj punini u kojoj ga možeš živjeti i zbog čega prilike propadaju, zbog čega imaš nekakve sumnje u sebe, zbog čega ne znaš kako u današnjem svijetu neograničenih mogućnosti. Počet ću sa učenjem, ali mislim da ću završiti na nečem mnogo većim i višim od učenja, zato što učenje zapravo podrazumijeva život. A život je jedno umijeće koje zapravo treba znati odraditi na pravi način. Treba znati kako živjeti i ne treba živjeti prema nekakvim obrascima koji su nam unaprijed dani ili su nam nekakva uvjerenja unaprijed dana, možda od djetinjstva, možda po putu, kroz nekakvu okolinu, društvo ili slično. Mi moramo znati što je za nas najbolje. Ali ajmo početi sa učenjem. Jako puno vas mi se još i dan danas javlja, postavlja pitanja da ne zna kako, ne zna što, ne zna, jednostavno jedan zajednički nazivnik svakog pitanja je ja ne znam, ili ja ne mogu, ili ja nemam prilike, nemam okolnosti, nemam mogućnosti, ne znam, ne mogu. Molim vas, ako išta ponesete od ovog kanala, ako me imalo znate i poznate u ovih godinu i skoro pol dana što snimam ovdje i skoro svakodnevno se družim sa vama na društvenim mrežama, onda znate da riječ ne mogu ili riječ ne znam ili riječ za mene nije moguće kod mene ne postoji. U današnje vrijeme osobito, vratite se neki godinu dana unaprijed, imate video koji se zove Zašto ja mislim da ti to možeš. Već tada sam zapravo govorila o tome koliko ne znam i ne mogu i nemam prilike u današnje vrijeme ne vrijedi. U današnje vrijeme kad imamo sve raspoložive informacije, sve raspoložive izvore, sve mogućnosti koje su nam dane doslovno na pladnju i mi još uvijek postavljamo pitanje kako i zašto ja to ne mogu. Možda, ali samo možda, molim vas da otvorite svoje vidike za ovaj video, da razbijete ta uvjerenja i te jedne barikade, barijere koje ste sagradili oko sebe i shvatite da možda ipak problem leži u vama. Ovo govorim sa apsolutno najboljom mogućom namjerom, s toliko ljubavlju u srcu prema vama, s tolikom željom da vam život postane ono što vi zaista možete živjeti, s tolikom ljubavlju vam ovo govorim. Jednostavno otvorite svoj otvorite svoje srce za mogućnost da ste možda na neki način sami sebi stvorili nekakvu barijeru, nekakav štit koji vam zapravo daje opravdanje da nešto ne napravite, da neku priliku ne iskoristite, da nešto ne započnete. U konačnici, ako govorimo o učenju, možda je to taj štit koji vas na neki način brani od toga da vam se nešto ne da, od toga da nešto što ste trebali niste učinili, od toga da ste ostavili sve moguće raspoložive dane za učenje i odlučili učiti dan prije. Možda je to jedan štit, jer ako kažeš na ispitu ja sam učio dan prije, ako taj ispit ne položiš onda će to biti krivo.
ja sam učio samo 1 dan. A što da se dogodi da si učio 7 dana i ne položio taj ispit? Je li to možda nekakva barikada, barijera, jedan štit kojeg ste ogradili oko sebe da možete opravdati svoj neuspjeh? I zašto? Zašto pobogu uopće vjerujete u neuspjeh? Neuspjeh kao takav ne postoji. Neuspjeh je jedino i isključivo lekcija. Neuspjeh je jedino i isključivo iskustvo. Neuspjeh služi da biste se popeli još 2 stepenice iznad, a ne 1 po 1. Jer zamislite, kada padnete, kada uložite nekakav trud, kada doživite nekakav neuspjeh, vi jedino možete ići gore, ali sada idete gore poučeni tim iskustvom i jednom kada dođete stepenicu više, vi nemate samo ono znanje koje ste dobili koračajući 1 stepenicu više, nego sada imate i hrabrost. Sada imate i ja sam prošla već najgore i nitko mi sada više ništa ne može. Vi nemate onaj strah od neuspjeha jer ste ga već proživjeli i preživjeli i sada ste stepenicu gore. U današnje vrijeme ne smije postojati riječ ne mogu. Ne smije postojati riječ, jedino što može postojati, a to je riječ ne želim. 2 riječi, ne želim. Zato što to podrazumijeva da ste preuzeli odgovornost za vlastite odluke. Ako kažeš ne mogu, to znači da postoji nešto van tebe što ti ne dozvoljava da ostvariš željeni uspjeh. Ja zaista ne znam u današnje vrijeme što to može stajati na putu tebe i tvoga uspjeha, na putu tebe i tvoga cilja. Ne želim podrazumijeva da ste vi sami donijeli odgovorno i svjesno odluku da to nešto nećete učiniti, ali tada nitko drugi nije kriv osim vas. Znam da postoji bezbroj teških, gotovo nepremostivih situacija, okolnosti, prilika, životnih prilika koje izgledaju kao da su nepremostive, kao da jednostavno ne postoji način da pređete takvu prepreku. Međutim, vjerujte da postoji. Vjerujte da su ljudi prošli 1.001 goru situaciju i došli do vrha. Vjerujte, pročitajte malo sudbine ljudi ako vam to pomaže. Pročitajte sudbine ljudi koji su prošli toliko teških stvari. Ja iz svog iskustva ne mogu dati tu vrstu motivacije zato što, Bogu hvala, nemam takvog iskustva, ali znam da postoji, zato što slušam tuđe videe, zato što čitam tuđe knjige, zato što znam što su sve ljudi prošli i to najčešće najuspješniji ljudi na svijetu. Najuspješniji ljudi na svijetu koji su imali sve karte moguće posložene protiv njih. Sve moguće karte koje su pokazivale da jednostavno nema načina da pređu te životne situacije, oni su pronašli način i danas su na vrhu. Danas ne da su prošli 2 stepenice iznad, nego ne postoji više. Ne ono što će ih zaustaviti, nego ne postoji više situacije koja za njih može označavati prepreku, zato što su prošli najgore i sada su na vrhu. Međutim, to ne mora biti jedini način. Ne mora biti jedini način dolaska do cilja to da ti se dogodi 1.000.000 prepreka i da ti na tim preprekama dokažeš svoju snagu. Ako su vam u životu karte posložene savršeno, pravo umijeće je znati ih iskoristiti. Znati baciti tu partiju karata na pravi način i doći do željenog uspjeha. Nekome je život apsolutno posložio sve, a on i dalje ne zna kako doći do svoga cilja. Netko ima sve što može poželjeti u životu, a nema pojma što bi radio sam sa sobom. Zato je važno i u jednoj i u drugoj situaciji raditi na sebi. Zato je važno nikada u životu ne reći ja to ne mogu, ili ja to ne znam, ili ja za to nisam sposoban, ili moje prilike nisu jednostavno takve da ja uspijem. Te riječi ne smiju postojati u vašem rječniku, zato što tek tada zaista potvrđujete da vi to ne možete. Onaj kome su karte posložene na najgori mogući način, a koji govori ja to ipak mogu i ja ću naći načina,
vjerujte mi da će prije uspjeti od onoga koji govori da on to ne može. Ponovno se vraćam, u današnje vrijeme kada postoje videi, seminari, knjige, filmovi, serije, online učenja, online tečajevi, webinari, što sve ne. U današnje vrijeme teže je nego ikada naći izgovor zašto vi to ne možete. Teže nego ikada. I vjerujte mi da ne bih nikada u životu stajala ovdje, ispred kamere, ispred ljudi koji me slušaju, riskirajući nekakav svoj ugled da zaista ne vjerujem u to što govorim. Možete mi navesti koju god situaciju želite, ja ću vam reći da je moguće. Nikada od mene nećete čuti, a vjerujte mi, u ovih 1,5 dana što se bavim ovime, zaista sam pričala sa gomilom mladih ljudi, starijih ljudi, koji su se susreli s toliko nezamislivo teškim situacijama i koji mi šalju poruke zahvaljujući mi što ipak nisu odustali. Ili šalju mi poruke gdje se žele pohvaliti, žele meni reći da prenesem vama u jednom od svojih videa da je moguće, da bez obzira na to koliko su im teške okolnosti bile, da nisu odustali i da su uspjeli. A vjerujte mi, situacija je svakakvih. Što je jedino što vas dijeli od vas, od trenutne situacije i od uspjeha ili cilja kojeg želite postići? Odluka. Jedna jedina odluka. A ta odluka se zove ja to mogu. Ili ja to mogu unatoč svemu. Ovisi o kakvoj se situaciji nalazite. Ja to mogu je zajednički nazivnik. To bi trebao biti zajednički nazivnik, a ne ja to ne mogu ili ne znam ili ne želim. Ja to mogu i onda dodaj unatoč tome s čime se već susrećeš. Dakle, ja mogu riješiti, ajmo od najbanalnijeg, ja mogu riješiti ovu zadaću, ali možda ne želim. Vidite gdje leži krivica, gdje leži odgovornost. Ja mogu napisati ovaj seminar, ja zaista mogu saznati nešto više o ovoj temi, ja mogu naučiti za ovaj ispit, ja mogu organizirati vrijeme, ja mogu sve. Ja mogu apsolutno sve što poželim, samo ako donesem odluku da ću se tome posvetiti. Ja mogu proći siječanjski ispitni rok, ja mogu dati sve u roku. Ako postoji jedna osoba koja je dala na najtežem mogućem fakultetu sve ispite u roku, onda to možete i vi. Što je uopće nešto što dijeli vas od takve osobe? To što je ta osoba rekla da ona to može i čvrsto živjela u tom uvjerenju i radila prema tom uvjerenju. Niti u jednom trenutku nije rekla ja to ne mogu. Možda je pomislila Bože kako je ovo teško, ali niti u jednom trenu nije odustala. Onda je radila prema tom uvjerenju. Ništa osim jedne odluke ne dijeli vas od takve osobe. Zato kada god mi se javite da je nešto strašno teško, da je neki ispit nešto što se ne može položiti, da je profesor grozan i da kod njega, ako je jedna osoba prošla, onda možeš i ti. Ili s druge strane, ako nitko nije položio, onda ti možeš biti prvi. I onda će na tvom primjeru drugi stjecati svoju hrabrost. Onda će na tebe kao primjer uzimati za nekoga tko nije odustajao. Ako nisi ti, onda neću ni ja odustati. Dakle, ne postoji pravilo. Ne postoji pravilo, ovaj ispit je težak i nitko ga neće proći i stop. To su štitovi. To su uvjerenja koja nas štite od vlastitog straha, od neuspjeha. To je nešto što ako ne uložim trud i u podsvijesti znam da je taj ispit strašno težak i onda ga ne položim, moje opravdanje će biti, taj ispit je bio težak. I to će biti odgovornost, a ne naša odgovornost kada smo odustali uopće od tog ispita zato što, odlučili smo prihvatiti da je taj ispit nepoloživ, recimo to tako, da se ne može položiti. Vjerujte mi da ako je jedan, onda možete i vi, ako je ni jedan, onda ćete vi biti prvi. Tako da ne odustajte.
Ako je problem financijske prirode, ako ne možete priuštiti nekakve seminare, webinare, ako ne možete priuštiti knjige ili slično, onda nađi izvore koje možeš priuštiti. Postoji beskonačno mnogo besplatnih izvora znanja koje možete iskoristiti. Gledajte videa na YouTubeu, pitajte druge ljude, odite u knjižnicu i čitajte tamo, nemojte kupovati knjige, ali jednostavno izbacite ne mogu iz svoga rječnika, ili to se ne može, ili to je preteško za mene. I ubacite zajednički nazivnik svemu s čime se susrećete u životu. Ne samo ispitu, ispit je trenutno. Zato ja kažem da je škola, formalno školovanje, dakle obrazovanje, osnovna škola, srednja škola i fakultet, da su to najbolji pripremači za život. Evo, izmišljam riječi ovdje sada trenutno. To su najbolji uvjeti kada možete najbolje usvojiti sve potrebne vještine za daljnji život. Zato što dan danas, kada više nisam u formalnom obrazovanju i kada sam zaposlenik, dan danas koristim sve ono što sam naučila na fakultetu, u srednjoj, u osnovnoj, danas koristim u životu. Dakle, i danas mi je zajednički nazivnik svega što radim, ja to mogu. Zar zaista mislite da bi postojao ovaj kanal? Da sam ja rekla, kod mene to nije moguće. Ja dolazim iz male sredine, tko će mene gledati? Ja nemam kameru, tko će mene gledati? Ja sam 6 mjeseci, ako ne i više, mislim da 6 mjeseci ili više snimala na razbijenoj kameri na mobitelu. Još uvijek imam taj mobitel. Razbijena kamera na mobitelu. Ja sam snimala tom kamerom, još je prednja. Zatim sam došla do ovog mobitela gdje je malo bolja kamera. Zatim sam došla do ove kamere prave s kojom danas snimam. Ali to je sve proces. Ja sam mogla u trenutku kad mi se razbila kamera ovog prvog mobitela reći tko će gledati mutne videe. Pa su ti videi jedni od najgledanijih dan danas. Pa sam izgradila zajednicu od skoro 8.000 ljudi, a što tek slijedi? Tako da, vjerujte mi da ne postoji izgovor u današnje vrijeme. U današnje vrijeme manje nego ikada postoji izgovor. Tako da u 2020. godinu prvo što želim od vas da učinite je da napišete taj cilj na list papira. Napišite što želite ostvariti u 2020. godini. Iza mene, odnosno ispred mene, a iza vas ovdje, iza kamere, stoji moja vision board. Dakle, stoji ploča na kojoj sam ja slikom isprintala i izrezala sve stvari koje želim da se ostvare. Na početku prošle godine sam to napravila. Došli smo do kraja 2019. godine i svaka stvar, evo gledam sad, svaka stvar ne samo da se ostvarila, nego je premašila sva moja očekivanja. I sada ovih dana prije kraja 2019. napravit ću istu stvar za 2020. I cijelo vrijeme ta ploča stoji ispred mene. Cijelo vrijeme u mojoj radnoj sobi. Zato, što je onda razlika između mene i vas? Što je razlika da ja postižem određeni uspjeh, a vi mislite da ne možete? Razlika je samo u primjeni. Samo u svakodnevnoj primjeni onoga što naučite. Ja, bez obzira što sam zaposlenik, što nemam neku obvezu na van učiti, nemam neke ispite koje me netko ispituje, ja svaki dan svjesno odabirem čitati, slušati videa, uključiti se u webinare, tuđe webinare, uključiti se u seminare, otići na seminare, ja svjesno odabirem rast i napredak. Tako da ono što želim od vas sada je da na svoj papir stavite svoje ciljeve, od najbanalnijih do najvećih ciljeva koje želite ostvariti. Stavite ih na zid iznad radnog stola ili iznad kreveta, gdje god da se nalazite, i radite bez izlike svaki dan na njima. Bez štita, srušite te štitove koji vas štite samo od vas samih. Ni od koga drugoga. Nikoga drugoga nije briga zašto ti nisi položio. Nikoga nije briga je li taj ispit bio težak, je li taj profesor bio nemoguć, je li ovo, je li ono. Nikoga drugoga osim vas samih. To je samo vaše da se u datom trenutku osjećate malo bolje, zato što niste
niste donijeli odluku, niste uložili svjesni trud zato što ste odabrali prihvatiti nečije tuđe uvjerenje, da je to teško ili da se to ne može. Umjesto da ste mislili ja ću biti prvi koji će dokazati da se ipak može. Stavite svoje ciljeve na papir i svaki dan donosite svjesnu i odgovornu odluku da radite prema njima. Unatoč čemu god svjedočite trenutno. Unatoč kojoj god situaciji da vas je trenutno u životu snašla. Jer vjerujte mi, ništa što trenutno ne volite i ne želite u svom životu ne mora biti trajno. Samo vas jedna odluka dijeli od toga. Želim vam sretnu, uspješnu, ustrajnu, upornu godinu u kojoj ćete rasti najviše ikada. Ovo je bila 2019. godina u kojoj sam ja mentalno i psihički sazrela više nego ikada. A zašto? Zato jer sam donijela odluku. Zato jer sam na početku prošle godine, odnosno na početku 2019. stavila na vizualnu mapu svoje ciljeve i svaki dan donosila odluku raditi prema njima. Bez obzira na sve, unatoč svemu. I mi se družimo i dalje ovdje. Hvala vam od srca što ste bili dio moga puta i što ćete biti dio moga puta i što će ovaj video pogledati sada svi oni i koji mi se jave u DM i koji mi kažu da ne mogu, ja ću im samo proslijediti ovaj video jer vjerujem da ćete nakon 1,5 dana ovdje druženja sa mnom, vjerujem da ćete shvatiti koja je bila poanta ovog videa. Hvala vam puno, sve najbolje za ove blagdane, sve najbolje u 2020. godini, a mi nastavljamo dalje rasti punom parom. Pozdrav!